i reći svoja neka mišljenja. Mi smo završili školsku godinu, hvala Bogu. I to je uspjeh online nas. Međutim, ajmo biti iskreni. Gospodine Ragoš, možete malo isključiti. Zašto? Samo ovaj dio što ću reći, a ostalo sve. Neću, ne želim. Molim? Ne. Ne, ne želim. Ali dobro, reći i ja. Koliko je smo mi kao društvo, organizacijski, tehnički, financijski, pa i kulturološki spremni za online nastavu? Koliko smo spremni? Evo, znači svi smo pomalo i činili se i roditelji. Pa vidimo kako djeca to rade na Viberima, na računarima, kako polažu ispite i tako dalje. Tako da, s druge strane postavlja se pitanje, evo, susjedna Hrvatska.